Kad govorimo o naprednom studiju Yoga Sutri, obraćam se ljudima koji su barem nekoliko godina proveli unutar programa integralne meditacije. Međutim, vjerujem da će i svima ostalima, pa čak i onima koji možda prvi put čuju za tako nešto, biti zanimljivo saznati o trećoj knjizi Patanjalijevih Yoga Sutri. Yoga Sutre su vrlo značajan tekst, barem za one koji se bave duhovnim razvojem. Zapisani su prije otprilike 2000 godina, a autorstvo se pripisuje mudracu imenom Patanjali. Radi se o 200 izreka ili sutri koje su raspoređene u 4 knjige. Tokom vremena Yoga Sutre su postale jedan od najkomentiranijih spisa svih vremena i nema škola joge u Indiji ili na zapadu koja se na ovaj ili onaj način ne oslanja upravo na taj tekst. U prethodnoj video najavi Yoga Sutri, odnosno studija Yoga Sutri pri Duhovnoj akademiji, čuli ste da mi proučavamo na sustavan način prvu, drugu i četvrtu knjigu, a da je treća knjiga ostala izostavljena. Danas vam želim reći nešto više upravo o tome što je to posebno u trećoj knjigi Yoga Sutri, zašto se ona smatra iznimnom i zašto se u Duhovnoj akademiji proučava na praktičnom, zasebnom, naprednom studiju Yoga Sutri. Dok u ostalim knjigama Patanjali govori o duhovnom razvoju, o stanju joge i o metodama kako to stanje joge utvrditi u svakodnevnici, u trećoj knjizi on opisuje jednu posebnu tehniku koja je dostupna joginu ili jogini nakon određenih priprema, odnosno određenog vremena prakse. Tu tehniku opisuju prvih nekoliko sutri i nazivaju tehnikom samyame. Nakon toga, većina sutri u trećoj knjizi ima sljedeći oblik. Patanjali kaže, primjena samyame na određeni dharmanupati daje određeni rezultat. Sad smo uveli jedan novi pojam, to je dharmanupati, za koji tren ću reći nešto više o tome. Možemo reći da je dharmanupati nositelj značenja, nositelj smisla, a rezultat koji daje primjena samyame na dharmanupati naziva se siddhi. Siddhi je iznimna moć ili iznimna sposobnost i u biti treća knjiga nabraja sve te iznimne sposobnosti koje postoje u čovjeku i koje se očigledno mogu razviti primjenom praktičnih naputaka iz treće knjige. Na taj način Patanjali zapravo u trećoj knjizi Yoga Sutri ukazuje na to kako možemo aktivirati svoje skrivene sposobnosti. Dharmanupati je nositelj značenja. Na njega se primjenjuje tehnika samyame i on daje određeni rezultat. Patanjali je u trećoj knjizi opisao te rezultate, ali je dharmanupatije sakrio u strukturu sutri. Na neki način ih je kodirao. Teško je reći zašto je to učinjeno, možda je postojala mogućnost zlouporabe. Međutim, do ispravnih dharmanupatija nije jednostavno doći. To može učiniti samo onaj tko ima prethodno iskustvo, razumijevanje cjelokupne strukture sutri i posveti tome određenu količinu vremena. Upravo to sam činio posljednjih godina i sada unutar Duhovne akademije imamo napredni studij Yoga Sutri na kojem pripremljeni ljudi proučavaju sve dharmanupatije iz treće knjige i njihov učinak, na taj način istražujući područja svoje vlastite svijesti. Postoji nekoliko prividnih problema sa trećom knjigom. Prvi je svakako razumijevanje iznimnih sposobnosti i izbjegavanje moguće pogrešne motivacije. Druga stvar je sama tehnika, a treće su ispravni dharmanupati. Međutim, najvažnije od svega je dobra priprema. Da biste uopće pristupili proučavanju treće knjige, vaši duh i tijelo trebaju za to biti spremni.
Kao i u slučaju nekih primjerice tjelesnih aktivnosti, sportskih aktivnosti, ne možete se izložiti naprednim stupnjevima takve aktivnosti ako niste savladali osnove. U ovom trenutku netko bi vam mogao ukratko objasniti samu tehniku, mogao bi vam intelektualno objasniti položaj iznimnih sposobnosti u duhovnom razvoju, izgovoriti ili čak ispisati ispravne dharmanupatije. Međutim, sve to bi bilo besmisleno i bilo bi potpuno bezvredno za nekog ko nije spreman u duhu i tijelu da pristupi takvim iskustvima. I upravo zbog toga je proučavanje treće knjige dio naprednog studija Yoga Sutri. To zahtijeva pripremu i spremnost i nalazi se vrlo visoko unutar programa integralne meditacije. Ako dakle želite hodati istinskim putem joge i doista u praksi doživjeti ono o čemu je govorio Patanjali, morate krenuti od prvog koraka. Prvo treba krenuti od osnovnog tečaja integralne meditacije na kojem ćete naučiti kako doživjeti iskustvo joge u obliku nepomične svjesnosti. Nakon toga slijedi određeno razdoblje utvrđivanja tog iskustva kroz redovitu praksu integralne meditacije, tokom kojega možete doći na neki napredni tečaj, na primjer tečaj ubrzanja na kojem ćete dalje utvrditi to iskustvo, a možete i krenuti na studij Yoga Sutri na kojem ćete na razini razumijevanja proučavati prvu, drugu i četvrtu knjigu. Nakon otprilike godinu dana takve prakse, spremni ste za prvi korak u smjeru treće knjige i to u obliku takozvanog tečaja aktivacije koji traje 7 dana, a inače ga popularno zovemo tečaj za čarobnice i čarobnjake. Na tom tečaju ćete naučiti osnove tehnike i nekoliko odabranih dharmanupatija, te početi u praksi iskušavati treću knjigu. Nakon toga opet slijedi određeno razdoblje utvrđivanja iskustva i nakon nekoliko mjeseci ili možda opet godinu dana spremni ste za napredni studij Yoga Sutri, koji inače traje 2 tjedna, a na njemu proučavamo sve dharmanupatije i iskušavamo sve ono što je Patanjali naveo u trećoj knjigi i time zaokružio potpuno iskustvo joge. Zamislite svijet od prije 2000 godina. Indija, mudrac Patanjali zapisuje svoja iskustva. I sada smo ovdje mi, u sasvim drugom dijelu svijeta, gledamo unatrag i doživljavamo to isto. Sve ono o čemu je pisao Patanjali, iskustvo joge, iskustvo viših stanja svijesti, iskustvo iznimnih sposobnosti, sve to može biti naše iskustvo. Jer on je govorio o nečem univerzalnom, o nečem što pripada svakom čovjeku. Bilo bi šteta propustiti to iskustvo. Bilo bi šteta ne hodati